Brižnost svetog Josipa neka se očituje u našim odnosima jednih prema drugima. Neka nas nadahne u životu naših obitelji. Nadasve, neka nas prati u životu i radu naše škole. Čestitam svetkovinu našeg zaštitnika svetog Josipa i dan naše škole. Na svetkovinu svetog Josipa slavimo i dan očeva. To nam je posebna prilika zahvaliti očevima na njihovoj prisutnosti u našim životima. Stoga smo za naš dan škole pozvali naše učenike na natječaj Najljepša molitva za dan očeva. Bio je velik odaziv učenika koji su sastavljali svoje molitve za očeve. Izdvojili smo tri najljepše molitve i to su molitve učenika Gabriele Mamožić iz 8. B, Viga Juručeva Barbina iz 4. B te Tonke Todorović iz 4. A. Čuvaru dragi, sveti Josipe, čuvaj mog tatu. Moli gospodina da mu podari mir i strpljenje u svemu što radi, da mu dani prođu u vjeri, ljubavi i nadi. Čuvaru dragi, sveti Josipe, na put njegov svrati, neka ga Božji blagoslov prati. Te Isusu šapni, za čime moje srce vapi. Amen. Molitva za tatu. Znam da si gore na nebu, visoko iznad oblaka, da vidiš mene i brata. Kad mi je teško i kad sam tužan, pogledam u nebo i znam da si tu. I da vidiš koliko mi fališ. Zato molim Boga da čuva tatu moga. Dragi sveti Josipe, daj snage svim očevima da budu poput tebe. Da prihvate i prigrle svoju djecu kao što si ti prigrlio Isusa. Da im daju puno pažnje i ljubavi svakoga dana, da ih brižno odgajaju i uče pravim vrijednostima. Kako bi izrasli u vrijedne i poštene ljude. Zašto smo uopće dolazili ovdje? Što uopće možemo saznati od
časnih sestara osim bajke i mitova. Zadatak nam je raskrinkati bajke, a ne slušati na njima klapanje. Slažem se s tobom, ali znaš da je naš urednik temeljiti da moramo posjetiti mjesto o kojem pišemo, kad smo barem novinari. Znam, ali bilo bi ljeto lijepo da sam časna majka. Kako se ono zove? Veronika. Da, časna Veronika. Bilo bi lijepo da se što prije pojavi pa da i obavimo i tu formalnost, a onda krećemo na pravi posao. To jest kopanja u staroj vijećnici po starim papirima sa mojim nosom u starim pljesnjivim papirima, ne mogu ti dočarat koliko mrzim taj dio našeg posla. Ništa se ti ne brini. Ja sam stručnjak za prebiranje po arhivskoj građi. Uostalom, posao i nije težak. Samo trebam potvrditi o tome kako je stubište izgrađeno 1880. godine. I da je taj tajanstveni graditelj zapravo stolar iz izvjesne kalifornijske radionice. Ali to urednik je to mogao dati studentima, ne najboljim novinarima koje ima. Mislim, stvarno, evi, ima nekoga, ipak nije toliko pusto. Dobar dan, časna bakice. Poštovana sestro, mi smo novinari iz New Mexicana. Ja sam James Wilkinson i ovo je moja kolegica Michelle Carter. Istražujemo povijest kapelice. Recite nam, živite li vi ovdje? Da, draga djeca. Živimo ovdje već nekih 80-ak godina. Ovo je moj dom. Zovem se sestra Agnes. Ja sam već tako. Glavni mnogi krijeve u ovome lijepom uvjetu. Krijevek se od cvijeću. Ja jako volim cvijeću. Ali pogledajte ovu tamo drvenu zgradu. To je prije bila naša radionica. A sad se već skoro pa i raspada. Hvala vam, sestra, imamo dovoljno. Ugodan dan. Znate li priču o tajanstvenom graditelju stubišta u vašoj kapelici? O da, dobro da se sjećam. Čekajte, vi ste bili ovdje u ono vrijeme, u vrijeme zgradnje stubišta? Da, točno se sjećam kada je završeno. Kraj ljeta 1878. Zar nije to bila zima 1880. Tako barem tvrdi većina stručnjaka u dostupnom materijalima. Vjerujem tako, djete. Bilo je to krajem ljeta 1878. Da, tačno se sjećam. Kako sam tada bila mlada. Čekaj, to znači da vi sada imate preko 100 godina? A, kad bi se barem netko pobrinuo onoj tamo staroj zgradi. Nekad je bila puna života. A sad je sve nestalo. Sve prolazi, draga djeca. Ostaje moje. Vidiš da jednica se nije ona. Ostaje moje. Idu. Znači, vi se sjećate majstora iz Kalifornije koji je sagradio stubište? Ne. Nije to bio Amerikanac. Nikoša. Vidjelo se ga je strane. Po držanju i po govoru. Ali nitko nije znao odakle je stigao. Dakle, bajka. Došao je nakon moliti. Na zadnji dan 19. Tako smo se dugo molile. I radio je sam, s par komada alata. Da, še tako bilo. Rekao nam je da ne ulazimo u prostoriju, dok ne završi. S prostorije se uvijek čulo neko tuckanje, lupkanje. Ali vrlo, vrlo tiho. Stranac nikad nije izlazio van. Znate, jedne sam noći odlučila krišom ući. Što se dogodilo? Ne mogu točno objasniti. Sjećam se samo bljeska svjetlosti. I onda sam se probudila u svom krevetu u svojoj sobi. I jesam pokušali opet špionirati? Ne, više mi nije padalo na pamet. Čekali smo i čekali. Nakon pola godine, zvukovi su prestali. Odlučili smo otvoriti vrata. Stubište je bilo dovršeno, ali njega nije bilo. Hvala vam, sestro. Puno ste nam pomogli. Uživajte u ovom popodnevu. Ah,
hvala, hvala, draga djeca, nego muči me ona stara radionica. Možda je zaista prošlo njezino vrijeme, kao i moje, iako ponekad stvarno zaboravim koje je ovo vrijeme uopće. Zato volim boraviti ovdje u vrtu, među cvijećem. Hvala vam, sestro, mi idemo, doviđenja. Eto, bila to još jedna bajka o čarobnosti u bišti izgleda. Eno, sestra Veronika je napokon stigla. Gospoda, ispričala ste vam se tako dugo čekali. Imam pune ruke posla oko organizacije kapalice. Zatvaramo školu i praktički se selimo u samostan. Ovdje više nema nikoga osim mene i još par sestara. A ma ne brinite, imali smo jako ugodno društvo. No dobro, vi ste iz New Mexicana, zar ne? I zanima vas suvište, vječni misteri. Da, misteri, koji bismo ipak htjeli obasjati svjetlom činjenicom. Pa, razumijem, razumijem. Vi ste ljudi novoga vremena, znanosti i razuma. Vas zanimaju samo čvrste činjenice. Pa, moglo bi se tako reći. Voljela bih vam, kad vam mogla nekako pomoći, ali što se činjenične strane tiče, znam koliko i vi. A vjerujete li zaista u sve to o uslišenoj molitvi i o čudesnom stolaru kojeg nitko nikad nije vidio? Ha, koji je zapravo bio Sveti Josip. Bilo je to jako davno, prije moga vremena. Ne mogu ništa sa sigurnošću tvrditi, ali vjera se ne zasniva samo na činjenicama. Znate, kad vidite to stubište, jeste li bili u kapelici? Nismo, ali to neće biti potrebno. Vidimo da imate puno posla i ne želimo vam smetati. Zahvaljujemo se na suradnji. Nema na čemu, iako kad ste već tu, mogli biste ući i pogledati. Možda, ne znam, steknete drugčiju perspektivu. Hvala vam, ali doznali smo sve što smo trebali. Doviđenja i sretno s preuređenjem i sredbom. I pazite na onu staru zgradu u vrtu. Da, zanimljivo što ste primijetili. Trebalo bi se i za to pobrinuti. Ah, toliko posla. Doviđenja, doviđenja. Bog vas blagoslovio. Nije dana u arhivu i nemamo ništa, ali ništa. Potpuno očekivan. Građaj za ovu vremena nikada nije organizirana. Veliki dio je na koje već vjerojatno izgledan. Ako ništa drugo, barem smo došli do dragocjenih informacija poput 25. siječnja 1897. Uvaženi gospodin sudac McConnell u funkciji predsjednika Vijeća za kulturu i sport velikodušno je donaciju dao od $70 za društvo mladih veslača bla. Imam nešto. Ja, šta? Jel možda o farmi Pilića iz 1850. i vježbi vatrogasnice iz 911. Ne, o samostanu je. Iz 1879. Šta piš? Znači, članak govori o otvaranju novih prostorija škole u sklopu kapelice. Uglavnom govori o cijeni materijala, donacija, broju polaznica, ali slušaj ovo. Identitet tajanstvenog graditelja Subišta u kapelici je i dalje nepoznat. Sestre tvrde da je stranac nestao po završetku gradnje u rujnu prošle godine. Ali to znači... To je nemoguće, stubište je trebalo biti sagrađeno tek 1880. To znači da je stara časna ipak bila u pravu. Idemo u kapelicu. Ugodnog iznenađenja. Nisam mislila da ću vas ponovno vidjeti. Hvala vam,
Samo trenutku ću. Najprije mi recite kako ste znali. Sjećate li se, mlada damo, što ste mi rekli na kraju našeg prethodnog razgovora? Ne sjećam se. Rekli ste da pripazim na staru zgradu radionice. Znate li što se dogodilo dan nakon vašeg odlaska? Sjećate li se nevremena? Munja je pogodila staru zgradu i čitava je izgorjela. Molim? Da, šteta. Radionica je bila važan dio naše škole. Već 10 godina nije bila u funkciji. Jeste li je vidjeli kako je stanje bila? Da. Međutim, s vremenom nam je počela služiti kao skladište i sada, u procesu selidbe, u njoj su bile pohranjene vrlo vrijedne stvari, relikvije i umjetnine. I sve je izgorjelo. Ne, nešto me kopkalo tog dana, kad ste mi rekli da pripazim na nju. Nije mi dalo mira. Odlučila sam se dati na čišćenje zgrade, tako da smo od tog dana sklonili sve dragocjenosti iznutra, doslovno u zadnji tren. Vjerujem da vam dugujem veliku zahvalnost, gospodo, no recite mi kako ste znali, zašto ste mi rekli ono na odlasku? Rekla nam je sestra Agnes. Upravo nju i tražu. Tko? Sestra Agnes, starica s kojom smo prišali u vrtu. Ne biste vjerovali, ali bila je u pravu vezi s ubijušta. Naša su informacije bile potpuno pogrešne. Molim vas, usporite, tko, o kakvim informacijama govorite? Pronašli smo podatak o starim novinama, godinu dana poslije izgradnje stubišta. Doista je bilo izgrađeno u ljeto 1878. godine. Baš kako je sestra Agnes rekla. Ona se svega sjeća. To je zanimljivo, ali tko je sestra Agnes? Stara, časna sestra koja radi u vrtu, rekla je da oduvijek živi ovdje. Ima valjda preko 100 godina. Ona nam je pričala u radionici. Zato sam vam rekla da pripazite na tu staru zgradu. Onako u šali. A onda se dogodio taj požar. Kakva slučajnost. Ali ovdje ne živi nikakva sestra po imenu Agnes. Nemoguće. Pričali smo s njom baš tamo u vrtu. Je već 40 godina i poznavala sam sve časne sestre i djevojke koje su prošle kroz našu školu. Nikad nisam čula za sestru Agnes. U zadnjih godinu dana ovdje živimo samo ja i još 2 mlađe sestre. S kime se vi to razgovarali? Neobični ste vi, gospodo. Došli ste s namjerom da dokažete kako čudo ne postoji, a ostavili mi znak Božji. A sada se vraćate s tom pričom o koje ne znam što bih rekla. Vjerujte, upravo sada mi ne znamo što bi smo rekli. Ah, dobro. Ne do kući su putevi, gospodni. Nego, koji će onda biti zaključak vašeg istraživanja? Hoćete li objaviti kako ste raskrinkali legendu o čudu iz Loreta? Pa, u vezi zaključka, nemamo ga. Mogli bismo napisati da... Da se na temelju oskudnih podataka i svjedočanstva iz tog vremena ništa konkretno ne može zaključiti. I da bi tajanstveni graditelj, uz nedostatak boljeg objašnjenja, mogao biti i sam Sveti Josip. Lijepo. Moram priznati da to nisam očekivala. U svakom slučaju, želim vam ugodan dan. Moram prijaviti na posao. Drago mi što sam vas ugodala. Također. Sestra Veronika! Recite. Možete li nam pokazati stubište? Naravno, zašto ne? Dođite, sjedite.